След приемането на новата ИПАРТ програма, местните самоуправления ще могат да кандидатстват за грантове и до 4 милиона евро, с които да построят системи за пречистване на отпадъчни води. От Националния алианс НАЛЕД ще имат помощ в подготовката за участие в конкурси и обществени поръчки, а Министерството на земеделието, горско и водно стопанство има за длъжност възможно най-бързо да акредитира тази мярка и да стартира публичните покани и кандидатстването за средства по програмата ИПАРТ 3. На съвета на Алианса беше казано, че в момента в Сърбия се пречистват под 8% от отпадъчните води, а до 2040 година всички общини са длъжни да изградят собствена база, което изисква сериозни инвестиции. Затова новата програма ИПАРТ ще бъде идеален шанс за градовете и общините да получат средства както за системи за пречистване на отпадъчни води, така и за изграждане на пътища, водоснабдителни и други системи. Това с използването на възобновяеми източници на енергия ще спомогне за по-чиста околна среда, намаляване разходите за производство и подобряване на условията за живот. Записването на деца в подготвителната предучилищна програма започна днес и ще продължи до 20 юни, а могат да бъдат записани деца, родени от 1 март 2017 до 1 март 2018 година. Децата, които са били записани до сега в някои от групите, както и тези, които в момента посещават детска градина, не е необходимо да бъдат записвани, а автоматично ще бъдат разпределени в групите. Съгласно новия правилник, записването е задължително само за деца, които никога до сега не са били записвани в детска градина. Според препоръката на Министерството, записването е най-добре да се извърши по електронен път, чрез портала Електронно управление и услугата Електронна детска градина. При невъзможност да направят това, родителите могат да вземат заявката в администрацията на детската градина в делничните дни от 7 до 13 часа или да я изтеглят от сайта на заведението. Другите документи, необходими за записване, институцията ще осигури по официален път. Община Цариброд обяви конкурс за съфинансиране, т.е. финансиране на проекти на сдружения в областта на развитието на туризма. Конкурсът е открит до 26 май. Предвидено е да се стимулират проекти, които популяризират туристически продукти, дестинации и райони на община Цариброд, но и да се подобри самото туристическо предлагане и обслужващите дейности. За програмата от бюджета на община Цариброд ще бъдат отпуснати 2 милиона и половина динара. Сдруженията, заинтересовани да кандидатстват за средства, могат да подават заявления за проекти на стойност от 100 до 850 хиляди динара. Цялата необходима документация за кандидатстване може да бъде изтеглена от официалния сайт на община Цариброд. Желаещите могат да получат и допълнителна информация на имейл turizm@dimitrovgrad.rs. Вчера в Цариброд се играха баражите за влизане в първа мъжка лига на Сърбия по тенис на маса. Два клуба се класираха за първа лига – спортен клуб по тенис на маса Цариброд и Академия 2018 Нови Сад. Стонотениски клуб Цариброд е у првом сусрету који је трајао 2,5 сата изборио веома важну победу против фаворизованих новосађана. Крајњи резултат био је 4-3 за Цариброд, а сусрет је одлучен после меча Дублова, у коме су за екипу Цариброда наступили Радослав Котев и Христо Христов. У другом сусрету новосађани су савладали екипу Рудара из Костолца, а победник баража одлучен је у трећем сусрету између Цариброда и Рудара, у коме су димитровграđани славили са 4-2. Za ekipu Caribroda je pored Koteva i Hristova nastupio i Aleksandar Sokolov, koji je odigrao poslednji dvoboj baraža i pobedio svog protivnika rezultatom 3:1. Sokolov nije krio zadovoljstvo što je dao svoj doprinos za plasman u viši rang takmičenja. Pre svega da se zahvalim vama na podršci, pošto ste nas pratili u ovoj divnoj publici što je bila tu. Bez njih nikako ne bi uspjeli da odigramo ovo što smo odigrali. Da se zahvalim mojim saigračima koji su fenomenalni, ne znam, da li bih poželao da imam bolje saigrače, sami ste videli kakvog su kvaliteta, mogu da kažem da su vrhunskog kvaliteta. Evo i ja sam doprinao malo našoj ekipi da pobedimo i samim tim sam veoma srećan. Sokolov priznaje da je konkurencija u baražu bila izuzetno jaka. Protivnici su bili veoma jaki, mogu da kažem Akademija Novi Sad veoma težak protivnik. Njih smo nekako dobili u produžetke, što se kaže, na penale. Odlučila je nijansa, stvarno su dobri momci. Takođe, ekipa Kostolac je kvalitetna ekipa, videla se i sama da su dali otpor, jako otpor su dali, ali pokazala smo da smo mi bolja ekipa i samim tim pobedili.
Plasman u prvu ligu je tu, a u narednoj sezoni treba opravdati ovaj uspeh, smatra Sokolov. Veliki iskorak za nas, mi smo mladi klub, počeli smo nekih, ne znam, 5-6 godina, koliko se takmičimo, ovo je već veliki uspeh za samu ekipu i za klub. Nadam se da ćemo da nastavimo tamo gde smo stali sad, da nećemo ispasti iz prve lige, da ćemo sve od sebe da ostanemo tu gde jesmo. Bojan Milošević iz ekipe Rudara iz Kostolca dao je visoku ocenu istono teniserima Caribroda, ali i samoj organizaciji baraža. Iskreno mislim da su svi očekivali pre početka baraža da prvak bude Akademija iz Novog Sada, ali igrači iz Caribroda su stvarno odigrali spektakularan meč protiv njih, a kasnije su to opravdali i protiv nas, tako da su zasluženo izborili prvo mesto, a u domaćinstvu, šta da kažem, stvarno sale, hala je bila izuzetno, jer ovo je boljim uslovima, teško da može da se igra stolni tenis. Omogućili su nam trening i juče uveče, što nisu morali, stvarno zahvalan sam im na tome. Vidno uzbuđen, Vladimir Dončev, predsednik stonoteniskog kluba Caribrod, zadovoljan je što je cilj postavljen još u početku sezone ostvaren. Nijanse su odlučivale, ali mi smo bili najbolji i uspeli smo to što smo zamislili. Prva liga je naša, pred nama je i nadam se da ćemo opravdati taj ulazak u prvu ligu i biti još bolje. Dončev je prezadovoljan i igrom svoje ekipe. Bili su fantastični, odigrali su super, tako da bit će još boljih rezultata ako nastave tako. Ono što sada očekuje Dimitrovgradski stonoteniski klub je planiranje finansija i eventualnih pojačanja ekipe za viši rang takmičenja. Ali o tome ćemo kada se utisci slegnu, zaključio je predsednik kluba Vladimir Dončev. Срештата од 27-мија крг на првенството в зона исток футболистите на Балкански в събота, като гости се наложиха над ОФК Злот с резултат 2-1. Првото попадение за Царибродски отбор бе дело на Денис Иванов, а Балкански спечели мача в 91-та минута с автогол на домакините. След този крг Балкански все още е втори във временото класиране с 62 спечелени точки зад Джердап, който запази преднината си от 3 точки, като победи единство в Пирот също с 2-1. В следващия кръг, през идния уикенд, царибродчаните приемат единство Пирот, които са пети с 35 точки в актива. Старши треньорът на Балкански, Небойша Рангелов, заяви, че победата срещу Злот бе постигната с много късмет, но също така смята, че новите три точки са награда за добрата игра на отбора през целия полусезон. Domaćin je bio jako motivisan da se na neki način revanšira za ubedljiv poraz iz jesenje polusezone ovde u Dimitrovgradu. Pa su možda i zbog svega toga i rezultatski bolje otvorili utakmicu i već u ranoj fazi utakmice došli do prednosti od 1:0. Taj rezultatski deficit nas nije uzdrmao u nekoj većoj meri, već smo nastavili sa mirnom igrom u polju, stvorili smo nekoliko prilika, nažalost iste nismo realizovali, ali smo iskoristili jedan, da kažem tako, nesporazum golmana i jednog odbrambenog igrača domaćina. I posle njihove greške Denis Ivanov se odlično snašao i postavio konačan rezultat prvog poluvremena 1:1. U drugom poluvremenu smo izgleda više bili skoncentrisani i pratili rezultat iz Pirota gde je Đerdap vodio protiv jedinstva, ali smo ipak i na terenu svim snagama i jednom totalnom ofanzivom pokušavali da dođemo do drugog pogotka. Dosta smo žurili u toj nekoj našoj nameri i jednostavno kada najviše želiš lopta neće u mrežu. I kada smo svi očekivali kraj i nerešen rezultat u prvom minutu nadoknade vremena, posle jedne gužve u 16-tercu Zlota i u želji da izbaci loptu što dalje od svog gola, jedan od brambenih igrača je pogodio svog saigrača, a lopta se od tog karambola pa od stative kasnije na našu veliku sreću i radost našla u mreži domaće ekipe, što je ujedno bio i kraj utakmice i još jedna naša pobjeda do koje smo stigli, moram priznati, uz dosta sreće, ali po svemu prikazanom na terenu ona je više nego zaslužena. В 15-тия кръг на Пиротска окръжна лига футболистите на Желюша в събота в Пирот претърпяха загуба от Владимир Дуркович Бериловец с резултат 3-1. Желюшаните след този матч продължават да са четвърти с 18 точки в актива, а през идния уикенд ще посрещнат Опашкария в класирането Младост Полска Ръжана, които са с 7 точки в актива.
Kandidatkinja za premijera Bugarske partije GERB Marija Gabrijel juče je vratila neispunjeni mandat predsjedniku Bugarske Rumenu Radovu uz obrazloženje da neće dozvoliti da se u predlogu za sastav vlade nađu imena koja nisu rezultat otvorenih i jasnih razgovora, već rezultat zakulisnih dogovora. Ona je dodala da je partija GERB svesna da je situacija u državi kritična i da postoji potreba za formiranjem vlasti u koju će građani imati poverenja. Predsjednik Radev će narednih dana uručiti mandat za sastav vlade parlamentarnoj grupi Nastavljamo promjene Demokratska Bugarska, koja je druga po brojnosti u bugarskom parlamentu. Ranije, tokom jučerašnjeg dana, predstavnici dve koalicije, GERB, SDS i Nastavljamo promjene Demokratska Bugarska, su na zajedničkoj konferenciji za novinare saopštili da su spremni da predlože premijere iz obe političke formacije na rotacionoj osnovi. Od juče uprava javnog preduzeća Komunalac posluje na novoj lokaciji. Uprava Komunalca premeštena je u novu upravnu zgradu koja se nalazi u ulici Ive Andrića broj 46 u blizini Mašinskog parka. Prostorije nove upravne zgrade preduzeća svečano su otvorili 19. maja predsjednik opštine Vladica Dimitrov i direktor preduzeća Saša Aleksov. Svečanosti su pored zaposlenih prisustvovali i predstavnici lokalne samouprave, obrazovnih institucija i državnih organa. Kako je ranije najavljeno, blagajna preduzeća i inkasanska služba ostaju na staroj adresi u ulici Balkanska broj 30. Isplata redovne i privremene novčane naknade za mjesec april počinje danas, saopšteno je iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Danas će preko banke Poštanska štedionica biti isplaćena redovna novčana naknada za nezaposlena lica, dok će isplata privremene novčane naknade za lica koja žive na i izvan teritorije Kosova i Metohije početi sutra, 24. maja. Povodom dana gimnazije Sveti Kirilo i Metodije, sutra od 11 sati u prisustvu brojnih zvanica biće organizovan prigodni program kojim će biti obeležen ovaj važni datum. Amaturanti gimnazije Sveti Kirilo i Metodije danas su simbolično uz trubače obeležili kraj školske godine i svog srednjoškolskog obrazovanja. Danas je za njih bio i posljednji nastavni dan, a u narednom periodu očekuje ih polaganje maturskih ispita kao i polaganje prijemnih za upis na fakultete. Proslava maturske večeri najavljena je za naredni petak, 2. jun. Prenosimo vam deo atmosfere iz centra grada gde su danas maturanti slavili uz trubače.
Od 13 učenika osnovne škole Hristo Botev i troje učenika gimnazije Sveti Kirilo i Metodije koji su učestvovali na okružnom i međuokružnom takmičenju atletici održanom u Pirotu, njih osmoro će sutra braniti boje Dimitrovgrada na republičkom školskom takmičenju atletici koje će biti održano u Ćupriji. Sedmoro učenika osnovne škole Hristo Botev i jedna učenica gimnazije Sveti Kirilo i Metodije plasirali su se za republičko školsko takmičenje u atletici, koje će biti održano 24. maja na atletskom stadionu u Ćupriji, rekla je Jelena Petrović, nastavnik fizičkog vaspitanja. I ove godine smo se plasirali na republičko školsku u atletici. Ove godine nismo imali ekipu, imali smo u više disciplina pojedinačno, što je veliki uspjeh za nas. Više smo imali prvih mesta, prvo, drugo mesto. Iz osnovne škole idu 6 učenika. Najmlađa učenica je Ana Jovanović, drugi razred skoku dalj, Neda Markov, četvrti razred isto skoku dalj, Jovan Petrov 60 metara, u trci na 60 metara, Lana Petrović u skoku visu, onda Maša Milić, skoku vis za starije pionirke, sedmi razred, i imamo učenicu u gimnaziji Jana Borisov, isto disciplina skoku vis. Na takmičenju će učestvovati učenici osnovnih i srednjih škola iz 8 okruga koji su u pojedinim disciplinama bili najbolji u svojoj konkurenciji. Dve učenice 7. razreda iz Dimitrovgrada neće putovati na republičko takmičenje zbog ekskurzije. Ja se nadam da ćemo ispuniti obećanje od prošle godine, da ćemo se vratiti sa medaljom. Konkurencija je jaka, pošto dolaze iz Beograda, iz Vojvodine, znamo da oni imaju jake klubove i jake škole atletike. Prošle godine, na primjer, u disciplini skoku visije učestvovala Angelina Topić, koja je srušila svjetski rekord za juniorke. Na programu republičkog takmičenja je 10 atletskih disciplina, a učenici iz Dimitrovgrada učestvovaće u skoku u dalj, skoku u vis, bacanju kugle i trci na 60 metara. Učešće učenika iz Dimitrovgrada pomogli su Sportski savez Caribrod i Atletski klub Balkan, dodala je Petrović. U susretima 18. kola Liga mlađih kategorija Pirotskog okruga koji su tokom vikenda odigrani u Sportskom centru Park, pioniri Balkanskog ubedljivo su savladali ekipu Rajka Mitića iz Bele Palanke rezultatom 8:0, dok su kadeti Dimitrovgradskog kluba pobedili odgovarajući selekciju istog kluba rezultatom 4:2. Obe ekipe Balkanskog trenutno zauzimaju prva mesta u svojim grupama u kojima se takmiči po 6 ekipa sa teritorije Pirotskog okruga. Днес по повод 24. мај, дења на славјанската писменост и на българската просвета и култура, учениците од гимназијата Свети Свети Кирил и Методий изнесоха програма с којато одбелязаха дења на училиштето и приветствуваха всички присъстващи гости. Предавам знамето на гимназијата свят символ на вековен стремеж към знание, духовност и вярност към традициите на нашите предци. Приемам черното знаме на гимназията и се заклевам да го нося с чест. Заклех се! По повод патронија празник на училиштето си, учениците на Царибродската гимназија изнесоха богата програма, изготвена од учителите Милисав Николов и Ивана Андреевич и Донка Стојанова Николова, сотрудник на училиштето. В началото на тржеството кам присъстващите и гостите се обрна кметът на Община Цариброд Владица Димитров, който изтъкна важността на отбелязването на тази дата, посветена на славянските първоучители Кирил и Методий и славянската писменост и култура. Учителите, учениците и гостите приветства и Антон Миланов, втори секретар на Българското посолство в Белград. Уважаеми гости, уважаеми домакини, за мен е изключително чест точно днес на този, може би, най-българския, един от най-значимите празници, да се обърна към аудиторията. Много думи са изприказвани, много клишета, много гръмки слова.
безспорно за всички нас делото, което са извършили светите брата Кирил и Методий. Техните ученици, които не забравяме, са приютени от българския владетел княз Борис и по този начин им е дадена възможност да творят, да развиват и да разпространяват кирилицата. Райна Манджукова, директор на Изпълнителната агенция за българите в чужбина, изтъкна, че този празник преди всичко е празник на учителите и учениците. Ще добавя още няколко неща, които да ви позволяват да се гордеете с това, че сте българи, че говорим на български език и най-вече, че учите в гимназия с името Свети Свети Кирил и Методий. По повод празника директорът на гимназията Братислав Стаменов отправи послание към всички ученици. На учениците искам да пожелая да запазят българщината в себе си, да се стремят да останат все така добри ученици и да преследват делото на светите братя и с успех да продължават напред. Тържеството със своето присъствие уважиха господин Петър Данов, консул на Генералното консулство на Република България в Ниш, началникът на училищното управление в Ниш Предраг Нешович, заместник кмет на Софийския район Триадица Руслан Баждеков, представители и директори на ведомства и културни институции от града и околията. След програмата бяха положени цветя пред паметника на светите братя в двора на училището. Петък, 26 май е последният ден за подаване на заявления по конкурса на община Царибруд за съфинансиране, т.е. финансиране на проекти на сдружения в областта на развитието на туризма. За програмата от бюджета на община Царибруд ще бъдат отпуснати 2 милиона и половина динара, а сдруженията могат да подават заявления за проекти на стойност от 100 до 850 хиляди динара. Цялата необходима документация за кандидатстване може да бъде изтеглена от официалния сайт на община Царибруд. Община Царибруд обяви и публичен конкурс за подпомагане на съветите на местните общности в областта на развитието на туризма на територията на общината. Конкурсът ще подкрепя предложения за поддръжка или реконструкция на сгради, озеленяване на площи, закупуване и монтаж на туристическо обзавеждане. Общият размер на планираните средства за финансиране на предложенията на съвети на местните общности в областта на развитието на туризма възлиза на 1 милион и половина динара. Един съвет на местна общност може да кандидатства за няколко дейности, като максималният размер на средствата не може да надвишава 300 хиляди динара. Срокът за кандидатстване е 13 юни до 15 часа, а пълният текст на конкурса е опубликуван на сайта на община Царибруд в раздел Конкурси. Након јавно конкурса за софинансирање и финансирање програма одруженја у области развоја туризма на територија Обштине Димитровград, Обштина е расписала и јавни конкурс за подрошко саветима местних заједница такође за развој туризма. Cilj ovog konkursa je unapređenje turizma kroz jačanje uloge lokalne zajednice i uključivanje lokalnog stanovništva u razvoj turizma, kaže Jelena Đorđević, član opštinskog veća opštine Dimitrovgrad za omladinu i turizam. Naša misija je da pokažemo da turizam može imati te pozitivne strane, da pozitivno transformiše zajednicu i da utiče na održivi razvoj najpre sela i interesantnih turističkih lokaliteta. Konkursom će biti podržani predlozi kojima će se uređivati određeni objekti koji su u vlasništvu opštine, što je vrlo bitno, kojima će se uređivati prostori, turistički lokaliteti i nabavke i postavljanje turističkih mobilijara. Znači svaki savet mesne zajednice sa svojim lokalnim stanovništvom može da utvrdi ili već zna šta je to interesantno na teritoriji njihove mesne zajednice, šta turisti eventualno obilaze, koji su njihovi komentari bili, da li pozitivni ili negativni, i da kroz jedan predlog aktivnosti dostave opštini predlog za unapređenje i koji bi uticao na razvoj turizma u njihovoj lokalnoj zajednici. Bitno je da se
kroz te njihove predloge svi njihovi radovi obavljaju na objektima koji su u vlasništvu opštine ili da se mobilijari postavljaju na prostoru koji je u opštinskom ili je u državnom vlasništvu. Na konkurs se mogu javiti svi aktivni saveti mesnih zajednica. Neophodno je da formiraju svoj tim i imenuju osobu koja će biti koordinator za sprovođenje aktivnosti po konkursu. Predlog aktivnosti dostavlja se kroz obrazac za prijavu koji je vrlo jednostavan. Može da se preuzme sa sajta, a i sve je spremno za mesne zajednice u štampanom obliku na našoj pisarnici, gde mogu dobiti sve informacije o konkursu, da preuzmu taj obrazac i da dobiju detaljne informacije kako dalje da konkurišu. Uz taj obrazac, mesna zajednica dostavlja i originale predračuna za izvođenje nekih radova, za nabavku neke opreme, za nabavku materijala i opština Dimitrovgrad to finansira. Mesna zajednica je tu realizator tih aktivnosti na terenu, naravno mi smo tu da uz pomoć svih naših službi pomognemo još koliko možemo, ali ideja da se lokalno stanovništvo i da se saveti mesnih zajednica okupljaju, da razmenjuju ideje, da se umrežavaju i da se lokalno stanovništvo aktivira i da krene da razvija svoju zajednicu. U konkursu su navedeni kriterijumi za bodovanje. Dodatne poene imaće svi oni saveti mesnih zajednica, odnosno njihovi timovi koji konkurišu, koji u svom sastavu imaju uključene i žene, kao i mlade osobe. Sad znamo da mnoge mesne zajednice nemaju mlade na svojoj teritoriji, ali svakako mogu uključiti bilo koje mlade osobe iz drugih mesnih zajednica ili oni koji dolaze tu na selo ili mogu da uključe čak i timove iz srednje, iz osnovne škole kako bi im pomogli da li u popunjavanju obrazaca, da li da mladi daju svoje ideje, da volontiraju, da učestvuju u tim radovima. Mesna zajednica može konkurisati sa više predloga, ali će biti podržan samo jedan od njih. Opština je za ovu stavku izdvojila 1.500.000 dinara. Maksimalni iznos koji jedna mesna zajednica može da dobije je 300.000 dinara. Ovo je prvi put da radimo ovakav konkurs, vidit ćemo u narednim godinama koliko bude pozitivnih rezultata, sigurno će biti ili povećanje tih sredstava i prilagođavanje konkursa mesnim zajednicama. Rok za konkurisanje je 13. jun, znači to je nekih 20 dana da mesne zajednice održe sastanke, da se dogovore oko predloga aktivnosti, da popune taj obrazac, da skupe predračune i da konkurišu. Već ima zainteresovanih mesnih zajednica koje su i pre ovog konkursa imale inicijative iz ove oblasti. Očekujemo da se i sve one jave, verujem da će biti i dobar odaziv. Ono što je bitno za ovaj konkurs je da ćemo u vreme trajanja konkursa organizovati jedan infodan gde ćemo pozvati predstavnike mesnih zajednica, pozvat ćemo lokalno stanovništvo, udruženja, sve one koji su zainteresovani za ovaj konkurs da dođu i da se detaljnije informišu, ali i da čujemo neke pozitivne primere iz okruženja, iz drugih opština, da vidimo kako su neke druge mesne zajednice složno i bez opštine ili uz podršku opštine uspeli da obnovi neke objekte na teritorijama svojih mesnih zajednica. Kompletan tekst konkursa objavljen je na sajtu opštine Dimitrovgrad u delu konkursi. Sutra ističe rok za prijavu na javni konkurs za sufinansiranje ili finansiranje programa udruženja u oblasti razvoja turizma, koji je također raspisala opština Dimitrovgrad. Za ovaj program u budžetu opštine su planirana sredstva od 2,5 miliona dinara, a udruženja mogu podneti prijave za projekte u vrednosti od 100 do 850 hiljada dinara. Sva potrebna dokumentacija može se preuzeti sa zvaničnog sajta opštine Dimitrovgrad. Opština Dimitrovgrad u saradnji sa Agencijom za konsulting MS Consult 1. juna od 12 časova u Edukativno-obrazovnom centru organizovaće prezentaciju na temu mogućnosti korišćenja bespovratnih i kreditnih sredstava za poljoprivredu i privredu na Staroj planini. Dragan Mančev, član opštinskog veća za privredu i poljoprivredu, poziva zainteresovane poljoprivrednike, privrednike i predstavnike nevladinog sektora da prisustvuju u predstavljanju programa Evropske unije i programa koje finansira Republika Srbija i saznaju na koji način mogu da konkurišu za određene investicije, kao i koju vrstu pomoći nudi ova agencija. Pozivam sve naše privrednike i sve naše poljoprivrednike sa teritorije opštine Dimitrovgrad, sve zainteresovane koji žele da pokrenu neki biznis, da dođu da čuju
predavanje koje će naši partneri predstaviti našim sugrađanima, da se upoznaju sa svim programima na kojima mogu da konkurišu, što evropskim programima, što državnim Republike Srbije, da vide da li mogu da se pronađu negde kroz te programe, da vide da li mogu da ostvare neko sufinansiranje ili finansiranje u potpunosti i naravno ukoliko smatraju da im je potrebna konsulting ove agencije, da u razgovoru sa njima dogovore buduću saradnju. Mi ćemo svakako biti podrška svim našim poljoprivrednicima i privrednicima ili nevladinom sektoru koji su odlučili za bilo kakav korak. Naravno, ova MS Consulting agencija ima sigurno veća iskustva nego mi i može mnogo više da im pomogne, ali u svakom slučaju opet pozivam naše građane, zainteresovane koji žele nešto da pokrenu neki projekat, neku investiciju vezanu za svoje preduzeće ili za otvaranje novog preduzeća. Iz javnog preduzeća Komunalac najavljuju da će u ponedeljak 29. maja u prigradskim mesnim zajednicama, a u utorak 30. maja u gradu biti izvršeno novo pražnjenje plavih kanti namenjenih odlaganju reciklabilnog otpada. Iz Komunalca apeluju na građane da svoje posude za otpad postave ispred ulaza u dvorište, uz napomenu da komunalni radnici nisu u obavezi da ulaze u privatne posede. Министерството на внатрешната и външна търговия објави новите цени на горивата, които ще важат до следващия петък до 15 часа. Максималната цена на дребно на дизела ще бъде с 2 динара по-висока през следващите 7 дни и ще възлиза на 182 динара за литър, докато литър бензин ще бъде с 3 динара по-скъп и цената му ще бъде 176 динара. В гимназията Свети Свети Кирил и Методий на 20 май се проведе републиканско съревнование по български език и литература. Най-успешна сред учениците от Царибруд беше Анастасия Николов, която зае второ място. На 20 май в гимназията Свети Свети Кирил и Методий се проведе републиканско съревнование по български език и литература. В него участваха общо 18 ученици, 8 от Царибруд и 10 от Босилеград. Тестовете бяха изготвени от учители по български език и литература от двата града и съдържаха общо 20 въпроса, 10 от които по езикова култура и 10 по литература. Ивана Андреевич, преподавател по български език и литература, обясни по какъв начин са оценявани учениците. 20 и 19 точки са първо място, 18 и 17 са второ място и 16 и 15 точки са трето място. По думите на Андреевич, въпросите, които затрудниха учениците, бяха по граматика. Мисля, че въпросите по езикова култура повече затрудняват учениците, отколкото въпросите по литература. Това означава, че те повече обичат да четат, отколкото да решават правописни упражнения и упражнения граматични и така нататък. Второ място, с общо 18 точки, спечели ученичката от втори клас на гимназията – Анастасия Николов. В галерията Методи Мета Петров вчера бе открита годишна изложба творби на децата от детската градина 8 септември. Предшколска установа 8 септембър веќе 9-ти пут пред крај радне године представља стваралаштво деце у галерији Методи Мета Петров. Континуитет ове готово децению дуге традиције прекинут је само једну годину због пандемије коронавируса. U prisustvu velikog broja dece, roditelja, rodbine, građana i vaspitača predškolske ustanove, prisutnima se najpre obratila predsednik tima za organizovanje izložbe dečijeg stvaralaštva, medicinska sestra, vaspitač Vesna Georgijev, a potom i direktor ustanove Vera Vasov, koja je naglasila da je ovo prelepo stvaralaštvo plod kreativnosti dece, sa kojima se od ove godine radi po novim osnovama programa. Kada deca pokažu interesovanje za određene stvari, za događaje, za predmete, za biljni životinski svet, onda se krene sa projektom. U nekom trenutku dete želi da svoje osjećanja, ono što nauči, da prikaže likovnim stvaralaštvom. U stvari to čini te nove osnove programa i to je malo drugačije. Tako da ako pogledate te radove možete da vidite
da su svi oni deo projekta. Imamo puno radova i onda pravimo neku selekciju u smislu da deca biraju po jedan svoj rad koji žele da izlože i po jedan rad koji je zajednički, kolektivni rad po grupama. Nove osnove programa predviđaju projektno planiranje. Teme koje se obrađuju kroz projekte nameću deca, a neke od njih su sport, geometrijski oblici i figure, pojedine biljke i sl. Deca stvaraju, imaju taj početak interesovanja, ali to se širi i prosto se dotaknu još mnogo tema koje zaokruže u jednom trenutku projekat i kada vaspitač shvati i primeti da deca nemaju više interesovanja, kada su prošli puno toga, naučili, saznali, istražili, pre svega projektno planiranje i istraživanje, onda se taj projekat počinje polako da se zaustavlja i u jednom trenutku on se prekida. Onda se radi slavljenje projekata gde se pozivaju i ostale grupe i ostali vrtići i onda se prolazi kroz sve ono što smo naučili, ono što smo istražili. Završavamo taj projekat, ali tragamo za novim interesovanjima dece i krećemo sa novim projektom. Tako da, kažem, do sada, počev od septembra, skoro sve grupe su imali po tri projekata koja su prošla, neka su čak i njih završila, sada su ušla u četvrti ili će treći da završe sa radnom godinom. Na izložbi je prikazano preko 200 radova dece i svih uzrasnih grupa. Svoje umeće i kreativnost mali umetnici izrazili su različitim likovnim tehnikama. Šta si ti crtao? Koji je rad ovde tvoj izložen? Ovde crtao sam cvetić, kuće, crtao sam svašta nešto sa prijatelji. Nacrtala sam automobile, kuće, drveća i put. Ja sam crtao saobraćaj. Šta znaš o saobraćaju? Šta si naučio u vrtiću dok ste crtali, tako pričate, šta radite dok crtate? Igramo se i crtamo svašta nešta. I po želji, i šta kažu vaspitačici, i to crtamo. Igramo se, crtamo, vaspitačice kažu li da sečemo, da crtamo šta želimo. Učimo, na primjer, o državama, o nekim aktivnostima, o sportovima. Šta znaš o saobraćaju? Kako se kreće, kako se pokreće, semafori, kako imaju boje. Svi zainteresovani moći će da pogledaju izložbu naredne dve nedelje. Na 40. vtorija Meždo okržen pregled na ljubitelskite teatri proveo se pre sedmicata Flebane, po rešenije na selekcionera Aleksandar Saša Volić, ansamblat na spektakala Orkestar Titanik na Caribrodski teatar Beotličen s tri nagradi. Helena Stojanov s prva nagrada za glavna ženska rolja, Sonja Stanulov za podržašta ženska rolja i Hristina Stojanović za scenografiju. Za republikanski pregled v Kula se klasira spektakl na teatra od Prokuple, Samnitelno lice. Pozorište Hristo Botev se tokom ove nedelje u Lebanu predstavilo na 42. međuokružnoj smotri amaterskih pozorišta sa dve predstave. Komadom Orkestar Titanik po tekstu Hrista Bojčeva u režiji Stojana Mladenovića, drugi takmičarski večeri predstavio se prvi ansambl, a posljednjeg dana smotre predstavom Patuljak i sedam Snežana po tekstu Stefana Caneva u režiji Borisa Lazarova predstavio se ansambl dečije scene pozorišta Hristo Botev. Dimitrovgradsko pozorište jedno je od najboljih amaterskih pozorišta jugoistočne i južne Srbije i to smo pokazali i ovoga puta, rekao je za radioteleviziju Caribrod Toni Aleksov, organizator kulturnih aktivnosti Centra za kulturu. Dečija predstava Đuđetu i 70 Snežanki
je osvojilo drugo mesto na okružnoj smotri, dobili su diplomu za kolektivnu igru i pored toga su dobili dve nagrade pojedinačne za epizodne uloge, to su Matej Igov i Anđela Dimitrov. To su deca koja prvi put ili malte ne prvi put izlaze na scenu, režiser predstave Boris Lazarov i to je pokazatelj da u Dimitrovdu postoji talenat za pozorište i da samo treba nastaviti rad sa tom decom, sa mladima, sa svima koji žele da se bave pozorištem. U konkurenciji večernjih predstava Komad Dimitrovgradskog pozorišta Orkestar Titanik osvojio je tri nagrade. Helena Stojanov za glavnu žensku ulogu, Sonja Stanulova za epizodnu žensku ulogu i Kristina Stojanović za scenografiju. I pored ovih dodeljenih nagrada, prema rečima Aleksova, sama predstava je nepravedno desetkovana. Spletom čudnih okolnosti, predsjednik žirija je u neformalnom razgovoru rekao da je predstava Orkestar Titanik najbolja predstava na ovogodišnje smotri, međutim, nekomu je iz organizacije, iz Doma kulture Radan Lebane, rekao da mi ne možemo da budemo nagrađeni prvim mestom zato što je naš režiser profesionalac. Mi taj podatak i to pravilo o ovoj smotri nikada nismo vidjeli, nikada ga nismo ni znali i sada ga nisu ni potvrdili zvanično, jednostavno na dodeli nagrada predstava Orkestra Titanik kao jedna od najboljih nije ni pomenuta. Dakle, mi nismo zauzeli niti prvo, niti drugo, niti treće mesto i to je jedna gorčina koju je osetio ansambal pozorišta Hristo Botev, koju sam osetio i ja koji sam bio prisutan tamo u sali i ja sam nakon toga izrazio i svoj prigovor organizatorima i selektoru koji su me ubeđivali da je to po pravilima. Ja sam tražio da mi pošalju taj pravilnik, da vidimo ko organizuje, koji stoji iza tog pravilnika, zbog čega smo mi uopšte prihvaćeni da budemo u konkurenciji za ovu smotru kada nemamo pravo na nagradu, jer nije stvar u nagradama, već je stvar u tome da smo mi stvarno pripremili jednu izuzetnu predstavu koju je publika u Lebanu, iako je na bugarskom jeziku, dočekala izvanredno. I svi ljudi koji su izašli iz sale su rekli da je ovo fantastično, da odavno nisu vidjeli takvu predstavu. Isto to je govorio i predsjednik žirija, to jest selektor koji sam odlučuje o tome koja predstava ide. No, ovdje ne postoji žiri, nego postoji selektor koji bira najbolju predstavu. Aleksov je rekao da Dimitrovgradsko pozorište dobro i kvalitetno radi i da ima budućnost kao i sadašnjost. U godini kada slave 135 godina potrudit će se da što više predstava odigraju i u Dimitrovgradu i na gostovanjima i da se publika zajedno sa glumcima raduje obeležavanju jubileja.